Hstec je inovativna razvojno-proizvodna tvrtka s 20-godišnjim iskustvom na području visokobrzinskih motovretena, industrijske automatizacije i robotike. Koncept razvoja proizvoda temelji se na principima otvorene inovacije i prototipne specijalne proizvodnje. Iznimna važnost se pridaje stalnom usavršavanju i usvajanju novih tehnologija te suradnji sa znanstveno-istraživačkim institucijama. Dugoročna vizija tvrtke usmjerena je prema doprinosu novom konceptu razvoja industrija 4.0 na globalnoj razini, čija je težnja stvaranje pametnih proizvoda i tvornica, integracijom ICT tehnologije i digitalizacijom različitih senzorskih sustava kao put ka poboljšanju kvalitete i učinkovitosti proizvodnih procesa. Tvrtka uspješno konkurira na zahtjevnim svjetskim tržištima, izvozi oko 80% svojih proizvoda i usluga s fokusom na prototipnu proizvodnju prema potrebama kupaca. U svakom dijelu svog poslovanja Hstec teži poštivanju visokih standarda poslovanja i stvaranju partnerskih odnosa sa svim dionicima. Cilj tvrtke je imati produktivnu suradnju i kontinuirani dijalog sa kupcima, dobavljačima, partnerima, akademskom zajednicom, zaposlenicima, medijima i javnosti u svrhu stvaranja dobrih odnosa i pozitivnim doprinosima društvu. Tvrtka kontinuirano ulaže u edukacije i razvoj svih zaposlenih, što smatra značajnim strateškim smjernicama za daljnji uspješan razvoj tvrtke. Cilj je privući i zadržati stručne mlade ljude, te oblikovati stručni tim visoko motiviranih i odgovornih pojedinaca, koji su spremni raditi na izazovnim, inovativnim projektima. Trenutni broj zaposlenih iznosi 90 djelatnika, koji su većinom strojarske i elektrotehničke struke s bogatim iskustvom u razvoju, konstrukciji i izradi pogonske tehnike, specijalnih strojeva te implementaciji industrijskih robota.